U današnjem videu bavit ćemo se gig ekonomijom, odnosno ekonomijom kratkotrajnih poslova. Digitalne platforme omogućile su promjenu poslovanja te ih karakterizira izrazita mobilnost i fleksibilnost rada. Medijske platforme pritom su posebno zanimljive. One privlače mlade freelancere koji se nadaju globalnom uspjehu na društvenim mrežama i platformama. No, je li baš lako postati slavan i bogat na društvenim mrežama? Život influencera izgleda super cool, zar ne? Glamur, popularnost, novac, putovanja. I onda to objaviš i samo skupljaš stotine, tisuće, milijune lajkova, dijeljenja i pratitelja. Nažalost, realnost je puno surovija, pa ću malo dublje baciti pogled koliko je to sve skupa baš jednostavno. Uzmimo kao primjer travel blogera. Za seriju fotografija prvo treba odabrati destinaciju, obići potencijalne lokacije, provesti cijeli dan namještajući objektiv, kutove, ekspoziciju. Ako je riječ o izrazito popularnoj destinaciji, treba doći prije svih. A gdje je tek obrada materijala i pisanje objave? Ok, mislite si, naporno je to, ali sve će se vratiti kroz lajkove, šerove i followere. Sada dolazimo do drugog problema. Kako bi ostvarili barem prosječni prihod od oglasa, treba privući veliki broj pratitelja. Poznato je pravilo nejednake raspodjele koje objašnjava zašto je izniman uspjeh jednako tako iznimna pojava. Među prvima je to uočio talijanski ekonomist i sociolog Vilfredo Pareto na primjeru distribucije bogatstva u društvu. Prema ovom pravilu, tek je manjina ljudi zaslužna za najveći dio ostvarenih rezultata. Zato je na društvenim mrežama, kao i u brojnim drugim aspektima društvenog života, nemoguće postići jednakost ishoda. U svijetu mreža, samo manjina najaktivnijih privlači nerazmjerno velik broj veza, iznimke koje uvelike odskaču od prosjeka. Drugim riječima, koliko god se trudi, nikad svi nećemo biti jednako uspješni. Pogledajmo što to znači u praksi. Tek manji broj svih objavljenih knjiga ostvarit će milijunske naklade, dok će većina ostalih skupljati prašinu po skladištima. Isto tako, u svijetu društvenih mreža samo će rijetki korisnici privući najviše sljedbenika. S druge strane, velika većina prosječnih korisnika ne može se s takvim uspjehom uopće mjeriti. U suštini, ako ste odlučili postati influencer, možete biti sretni ako ste se dovukli do prosječnih vrijednosti. No, što znači biti prosječan? Trudite se, svakodnevno objavljujete materijale i neumorno radite na stvaranju novih sadržaja. Umjesto glamura, očekuje vas mukotrpan posao gdje su šanse za lokalni, a kamoli globalni uspjeh, skoro pa ravne nuli. Točnije, negdje između 0 i 1%. Imajte na umu da velik uspjeh znači visoke apetite i kriterije. Treba odvojiti znatno više vremena, investirati u opremu, bolju produkciju, vjerojatno i u cijeli tim profesionalaca koji će vam pomoći da to izgleda kako treba. Jako rijetki su oni koji kao influenceri ostvaruju vrtoglave prihode. Zato, ako imate strast za putovanjima, modom, fitnessom i želite to podijeliti, onda to i učinite. Ali bez velikih očekivanja i želje za uspjehom. Ako se desi, super. Ako ne, opet super. Bitno da se bavite nečim što volite.